Za Uskrs ratne 94. prije skoro 30 godina pogledao sam film o Isusu prema Lukinom evanđelju i to je dramatično promijenilo moj život. Te večeri sam shvatio da je Isusova poruka upućena svima nama osobno, pa sam odlučio naučiti više o njemu i slijediti ga, koliko god mi to i danas nekad teško išlo za rukom. Kristova poruka bila je potrebna u ta teška vremena, a danas je još potrebnija. Živimo u korumpiranom društvu, gledamo nepravedne sudove i sramotne političare, mladi nemaju nade i žele napustiti domovinu. Prolazimo kroz težak period pandemije, pogođeni smo potresima, obnove nema, a veliki ratovi u našoj okolini prijete. Uskrs, na kojem počiva kršćanska vjera, naš najveći blagdan, trebamo više nego ikad. A Isus nam nudi istinu koja će nas osloboditi, kaže da je došao donijeti oslobođenje zatočenima i potlačenima, vratiti vid slijepima. On govori o novom dobu milosti, navišta kraljevstvo Božje, kako na nebu, tako i na zemlji, postavlja nove, lude standarde. On nam kaže, volite svoje neprijatelje, činite dobro onima koji vas mrze, blagosiljajte one koji vas proklinju i molite se za one koji vas zlostavljaju. Tko god vas što zamoli, dajte mu. A od onoga tko vam otima, ne tražite svoje natrag. Činite drugima ono što biste željeli da drugi čine vama. Zamislite svijet u kojem je blaženije davati nego primati, gdje druge smatramo većima od sebe, a njihove potrebe stavljamo ispred vlastitih, gdje nema laži, kriminala, ubojstava, stvarnost gdje živimo pošteno i čestito. Kristu nisu vjerovali niti učenici koji su svjedočili njegovim djelima, putujući s njime. Njegov narod ga je odbacio, a to i dan danas radimo mnogi. Živimo bez Krista. Tog uskrsnog jutra, žene koje su ga slijedile, razočarane jer je njihov učitelj umro i pokopan, bez vjere i nade, dolaze na grob i svjedoče najvećem čudu ljudske povijesti. Zašto tražite živoga među mrtvima? Kristovo uskrsnuće mijenja sve. On je jaganjac Božji, na križu preuzima grijehe cijeloga svijeta, pobjeđuje smrt i zlo, a uskršnja zora svjedoči novom obećanom dobu milosti. Njemu je predana sva vlast na nebu i na zemlji, a razderani hramski zastor nam pokazuje da sada imamo direktan pristup Bogu. Bog raširenih ruku trči prema nama, rastrošnim sinovima i kćerima koji smo ga iznevjerili i daje nam novu priliku. Dođite meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Jer Bog je toliko ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina da nitko tko u njega vjeruje ne pogine, nego da ima život vječni. Krist nam kaže, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi ocu osim po meni. Ja sam uskrsnuće i život i tko god vjeruje u mene, ako i umre, živjet će. A svima koji ga primiše dade vlast da postanu djeca Božja, onima koji vjeruju u njegovo ime. Krist nas poziva da odbacimo ono loše u nama, poziva nas da svoje brige predamo njemu i da prigrlimo ono što je on za nas izborio na križu Golgote. Nadam se da ćete ovaj Uskrs i vi, baš kao ja prije skoro 30 godina, dati priliku Kristu. Iskušajte ga i istražite njegovu poruku. Ja sam siguran da vas neće razočarati. U udruzi Fokus duboko vjerujemo u ove istine i vrijednosti. Na njima gradimo naš rad s mladima, obiteljima, ženama, sportašima, poslovnim ljudima. Treba nam vaša pomoć da o ovim stvarima pričamo svaki dan, a ne samo za Uskrs. Sretan Uskrs i potpuno nova jutra u vašim životima žele vam vaši Fokusovci.